Misliš da te voli, ali možda je opsjednuta. Razlika može uništiti tvoj život. Danas ti otkrivam 5 znakova koji pokazuju da je žena opsjednuta vezom, a ne zaljubljena. Zadnji znak. Prepoznaju ga samo muškarci koji su prošli pakao toksičnih veza. Ja sam taj pakao preživio i vjeruj mi, ovaj video mogao bi ti spasiti godine patnje. U zdravoj vezi, ljubav te čini jačim. U obsesivnoj vezi, ona te guta. Danas ću ti otkriti 5 znakova opsjednutosti koje mnogi zamjenjuju za ljubav. Zašto ti ovo govorim? Jer sam vidio kako muškarci godinama ostaju u vezama koje ih uništavaju, misleći da je to normalno. Nije. I vrijeme je da naučiš razliku. Znak 1 je ekstremna tjeskoba bez tvoje prisutnosti. Prvi znak, kada nije s tobom, ona je fizički uznemirena. Ne radi se o normalnom nedostajanju. Govorimo o paničnim napadima kada nisi dostupan. Nesanici kada nisi pored nje. Konstantnom provjeravanju tvog telefona. Dramatičnim reakcijama na tvoje planove bez nje. Istraživanja pokazuju da 23% žena doživljava fizičke simptome stresa pri odvajanju od partnera. Ali kada postane ekstremno? Kada cijeli njen život stane dok se ne vratiš. Nedavno mi je klijent opisao kako je njegova djevojka razvila migrene svaki put kad bi najavio poslovno putovanje. To nije ljubav, to je patološka zavisnost s korijenima u traumama iz djetinjstva. Znak 2. Žrtvovanje vrijednosti radi održavanja veze. Drugi znak, spremnost žrtvovati sve prijateljstva, karijeru, hobije, uvjerenja, samo da bi zadržala vezu. Ovo nije povremeni kompromis. Ovo je fundamentalni gubitak identiteta. Možda primjećuješ, odustajanje od ambicija jer oduzimaju vrijeme vašoj vezi. Napuštanje prijatelja jer traže previše njenog vremena. Mijenjanje mišljenja kako bi se uvijek slagala s tobom. Imao sam klijenticu, uspješnu odvjetnicu. Za 2 godine veze napustila je posao, prekinula kontakt s obitelji i preselila se 3 puta, sve na partnerov zahtjev. Kad sam je pitao zašto, odgovorila je, bojim se da će otići ako ne budem savršena. Neurobiološki, ovo ponašanje aktivira iste centre u mozgu kao i ovisnost o drogama. Doslovno je ovisna o tebi. Znak 3. Nesigurnost bez fizičke potvrde. Treći znak, duboka nesigurnost u tvoje osjećaje bez konstantne fizičke potvrde. Ovo nije normalna želja za intimnošću. Ovo je tumačenje svakog odbijanja intimnosti kao znak da je ne voliš. Vjerovanje da je vaša veza u krizi ako niste intimni nekoliko dana. Korištenje intimnosti kao dokaza da je još uvijek želiš. Dr. Helen Fisher s Rutgersa otkrila je da ova ponašanja aktiviraju iste regije mozga kao i fizička bol za ove žene, nedostatak fizičke potvrde jednako je stvarnoj fizičkoj boli. Radio sam s parom gdje je žena razvila opasnu depresiju svaki put kada bi partner bio previše umoran za intimnost. Ovo nije strast, ovo je patologija. Znak 4. Intimnost kao bijeg od problema. Četvrti znak je korištenje intimnosti za izbjegavanje stvarnih problema. Ovo je suptilnije, ali jednako opasno. Iniciranje intimnosti usred važnih razgovora. Odbijanje razgovora o problemima, preferirajući pomirenje u spavaćoj sobi. Korištenje intimnosti za manipulaciju tvojim raspoloženjem i odlukama. Ovo stvara začarani krug, problemi ostaju neriješeni, gomilaju se ispod površine, a intimnost postaje jedini lijek koji s vremenom prestaje djelovati. Imao sam klijenta koji je tek nakon 5 godina shvatio da nikad nisu riješili nijedan konflikt u vezi. Njegova partnerica bi svaku svađu skrenula u intimni susret, ostavljajući ključne probleme netaknutima godinama. Znak 5. je depresija nakon razdvajanja. 5. znak, onaj ključni, klinička razina depresije nakon kratkih razdoblja razdvojenosti. Ovo nije tuga ili čežnja. Ovo su suicidalne misli kada nisi prisutan. Potpuni gubitak funkcionalnosti. Ekstremne promjene raspoloženja. Fizički simptomi slični odvikavanju od droge. Istraživanje Sutla pokazalo je da prekid romantične veze aktivira iste regije mozga kao i odvikavanje od kokaina. Ali kod obsesivnih veza, ovi simptomi javljaju se već nakon nekoliko dana razdvojenosti.
Moj klijent opisao je kako je njegova partnerica završila na hitnoj nakon što je otišao na trodnevno poslovno putovanje. Liječnici su mislili da se predozirala, toliko su jaki bili simptomi odvikavanja od njegove prisutnosti. Zašto se ovo događa? Zašto neke žene razvijaju ovu razinu obsesije? Odgovor leži u 3 ključna faktora: traumatske veze iz djetinjstva. Nesigurna privrženost stvara odrasle osobe koje očajnički traže sigurnost koju nikad nisu imale. Prethodne traume u vezama. Prevare, napuštanje i emocionalno zlostavljanje stvaraju duboke strahove koji se manifestiraju kao obsesija. Neurobiologija. Neki ljudi su jednostavno neurološki predisponirani za intenzivnije emocionalne reakcije i ovisničke obrasce. Kako pomoći? Ako prepoznaješ ove znakove kod svoje partnerice, evo što možeš učiniti: ne pojačavaj problem. Pružanje pretjerane sigurnosti samo hrani začarani krug zavisnosti. Postavite jasne granice. Volim te, ali trebam vrijeme za sebe je zdrava i nužna granica. Potičite neovisnost. Aktivno podržavaj njene interese i prijateljstva izvan vaše veze. Razmotrite terapiju. Ovi obrasci obično zahtijevaju stručnu pomoć, terapija može prekinuti ciklus. Zapamti je, ne možeš je spasiti od ovih obrazaca. Ali možeš stvoriti uvjete za zdraviju dinamiku. Prepoznao si ove znakove. Onda znaš da govorim istinu. Obsesija nije ljubav, to je strah preobučen u predanost. Prava ljubav te osnažuje, ne zarobljava. Ona cijeni tvoju neovisnost, ne guši je. I nikada ne ovisi o tvojoj konstantnoj prisutnosti kao drogi. Ako si u vezi s obsesivnom partnericom, nemoj čekati da se stvari pogoršaju. Postavi granice, potakni profesionalnu pomoć, i ako je potrebno, budi spreman otići. Jer ponekad je kraj veze početak izlječenja za oboje. Ako si prepoznao ove znakove, napiši u komentaru "Ljubav oslobađa, obsesija zarobljava" i podijeli svoje iskustvo. Tvoja priča mogla bi pomoći drugima da prepoznaju ove obrasce prije nego bude prekasno. Hvala što si gledao i zapamti, zaslužuješ ljubav koja te čini većim, ne manjim.